Dragi sugrađanke i sugrađani, pred nama je najredosnije doba u godini i zato prije svega želim sretan Božić svima u našoj domovini, kao i svim našim sunarodnjacima izvan Hrvatske, a posebno Hrvatima u bliskoj nam Bosni i Hercegovini. Proteklih dana, boraveći među hrvatskim jeseljenicima u dalekom Čileu, uvjerio sam se kako Hrvatima u svakom dijelu svijeta Božić nije samo praznik, nego je to radosno okupljenje obitelji, proslava nade i vjera u dobrotu, mir i zajedništvo godina od koje se uskoro opraštamo nije bila laka svijet oko nas se nažalost ispunio novim ratnim sukobima i izazovima koji utječu na svakoga od nas htjeli mi to ili ne čini se kao da nikada nema predaha od loših vijesti pozivati na mir i prekid sukoba tražiti da se zaustave patnje i nedaće ljudi u ukrajini najmanje što moramo učiniti naš narod vrlo dobro zna što znači život u sukobu i u teškim vremenima. Zato i ovog Božića moramo biti posebno zahvalni malom broju hrabrih ljudi, braniteljima, koji su Hrvatskoj donijeli mir i sigurnost. A na nama je da taj mir i sigurnost u kojima danas u Hrvatskoj živimo, sačuvamo i održimo po svaku cijenu. Velika je to odgovornost svih kojima su Hrvatska i njezini ljudi na prvom mjestu uoči ovog božića suočeni smo i s novim ekonomskim brigama koje su se još jučer činile kao daleka prošlost zbog inflacije i poskupljenja u mnogim obiteljima postaje sve teže osigurati dostojanstvo i standard kakav smo posljednjih godina očekivali znam da nije lako ispuniti svaku blagdansku želju vašeg sina ili unučice partnera ili dragog prijatelja mnogi od vas i dalje nemaju rješeno stambeno pitanje toliko vremena nakon nesretnih potresa koji su pogodili Zagreb i okolicu, pa onda i Baniju. Više nema prostora za obećanja. Institucije odgovorne za obnovu moraju početi trajno zbrinjavati ljude. Hrvatski uspjesi o kojima slušamo, ulazak u eurozonu i šengenski prostor, ne mogu prekriti probleme i brige hrvatskih ljudi. Koliko god se nekad činilo uzaludnim, ne odustajemo od traženja rješenja problema koji nas muče, i ograničavaju naš napredak. Kada bismo kao društvo i narod bili okupljeni u zajedničkoj snazi, kao što smo to bili krajem ove godine, u bodrenju naše velike nogometne reprezentacije, zaista ne znam gdje bi nam bio kraj. Ponesimo te vatreni naboj u sljedeću godinu. Svim kršćanskim vjernicima i vjernicima želim sretan Božić, a svima u Hrvatskoj od srca želim radosne blagdane. Provedite ih u krugu obitelji i u krugu bližnjih uz nadu i vjeru u dobrotu drugoga. Sretan vam Božić i sretna Nova godina.